Grad Slatina ovoga je vikenda bio hrvatsko središte ulične umjetnosti. Slatinska turistička zajednica organizirala je naime prvi street art festival kao još jednu od ponuda u segmentu kulturnog turizma, a čijim se potencijalima i ovaj grad itekako može pohvaliti. Prvi slatinski street art fest nastao je zapravo iz želje da našim sugrađanima, a naravno svim dragim gostima, pružimo jedan urbani sadržaj i da na taj način ponudimo nešto novo i obogatimo inače ponudu u našem gradu. Žongleri, mađioničari, klaunovi, akrobati, grafiteri, glumci, hodači po žici i na štulama. Dva su dana vladali slatinskim ulicama i parkovima i oduševljavali brojne građane. Bili su tu i bubnjari, imali smo i ples sa vatrom, kako sam već rekla, i dječjih predstava, mađioničara, žonglera. Stvarno je bio vrlo sadržajan dan. Evo sa jednom predivnom dječjom predstavom koja je zapravo kombinacija dramske umjetnosti i akrobacija i tako nastavljamo u takvom tonu i dalje. Također tu su nam i grafiteri, tatu majstori, brojne nekakve umjetnosti koje se na ovaj način predstavljaju. Festival je imao i međunarodni predznak. Nastupili su gosti iz Beograda s vrlo interesantnom predstavom za djecu Noćne more, male nore. Tako da smo dobili jedan međunarodni karakter samim time. Imamo suradnju Cirkorame i Cirkosfere kao dvije zapravo družine koje se bave cirkuskim umjetnostima. Imamo i jednu glumačku trupu Presjek Dijagonala, također iz Srbije, koji rade ovu jednu kombinaciju predstave. Tako da smo evo malo proširili te okvire i nadam se da ćemo do godine imati puno više umjetnika iz drugih zemalja. Uličnom umjetnošću mogu se baviti svi jer ona je zapravo svuda oko nas, kažu mladi glumci iz Srbije. Ne treba vam nikakva institucija, ne treba nikakav prostor, pozorište je svugde oko nas, mi scene gde god mi zaželimo i ispod drveta i na drvetu, što su njive pokazale. I mislim da zapravo to mi treba da razmišljaju mladi, da zaista samo mogu da maštaju. Što mi kažemo u našoj predstavi, da zaista razmaštaju i da naprave tu neku kreativu svugde oko nas, tako da to smo i mi pokušali. Da. Slatinski park bivše vojarne svojim su slikovitim motivima uljepšali i grafiteri Alex i Rina. Pa iskreno, ja sam sad već malo stariji, to sam više bavio kad sam bio klinac u Novom Sadu, ali ovdje uglavnom klinci više škrabaju onako po zidima nego što bi radili neke ovako recimo slike. A ovo je poska, to je inače marker koji koriste grafiteri, a unutra ima boje, tako da je lakše za ostavljanje. Lakše sprejeva. Pa u ovom slučaju da, kažem, ali kad se radi na većim površinama i na drugim, onda je bolje raditi sa sprejem. Zanimljiva je bila i radionica u kojoj je iskusni penjač i žongler Ivo Frangeš iz Cirkorame pokazao svim zainteresiranima kako održati ravnotežu hodajući na žici. Pa vrlo jednostavno, vježba. Ništa drugo nego samo vježba. Niko to, nemoguće je to iz prve. I dobra ravnoteža. Da, ali to se isto da vježbom popraviti, čak i ako je neko teški antitalent, ako je dovoljno uporan, moguće je. Svidjelo mi se zato što angažira cijelo tijelo, smiruje um i eto, mislim da je odlična fizička aktivnost za provoditi u parku sa prijateljima i družice. Različiti programi na više lokacija zainteresirali su brojni Slatinčane, a posebno najmlađe koji su se željeli i okušati u akrobacijama. Dobro mi je, zabavno mi je raditi stvari te i... Što ti se najviše svidjelo? Hod po žici. I hodao si ti? Da. I kako se to radi? Je li teško? Nije teško. Na špagi sam plesala. I kako je to? Dobro. Je li teško? Malo. Kako ti se sviđa inače cijela ova manifestacija? Jako dobro, sviđa mi se. Podršku cijeloj organizaciji prvog street art festa dali su i Hrvatska turistička zajednica i grad Slatina. A cilj je, kažu gradski čelnici, obogatiti turističku ponudu koja će biti na korist i građanima, ali i brojnim gostima koji sve više traže turizam događanja. Ono što je bitno je to da smo želi popularizirati jedan drugačiji vid umjetnosti, a to je ta ulična umjetnost koja u stvari je drugačija od svega onog što smo vidjeli u gradu. Naš grad je bogat
bogate kulture, bogate tradicije, od folklora i folklorne umjetnosti, tradicijske kulturne baštine, preko međunarodnog festivala Dani Milka Kelemena, avangardne i klasične glazbe, a ovo je sada nešto novo i drugačije, ulična umjetnost koja podrazumijeva sve ono što je direktorica već nabrojala, a što mi želimo privući u naš grad i čime želimo obogatiti turističku ponudu i sve ono što grad nudi svojim građanima. Slatinčani pripremaju još puno toga, pa već sada pozivaju na skorašnji početak glazbene, kulturne i zabavne manifestacije Eto ljeto i još niz zanimljivih događanja u svome gradu. Slatina će biti grad bogat kulturom, tradicijom, sportom i svim onim stvarima koje možemo ponuditi kao grad.